Drago proljeće, iako su moje žice zakržale i raštimane, sluh me još služi, samo me glas izdao. A kako i ne bi, kada nepomično već godinama ležim u ovoj napuštenoj prašnjavoj kolibi pokraj rijeke. Već sam izgubila nadu da će me netko pronaći, obrisati prašinu s mene i opet me vratiti u orkestar proljetnih vjesnika za kojim su uvijek trčala djeca iz mog sela. Ja se zovem Nataša Milošević, imam 14 godina, učenica sam 8. razreda osnovne škole Petra Bakule, dolazim iz Mostara. Volim crtati u slobodno vrijeme, volim da praviti narukvice, pjevati, slušati muziku, šetati u mostarskim ulicama, ovim parkom i Španskim trgom. Za natječaj pošte rekla mi je moja nastavnica hrvatskog jezika. Ja sam htjela pokušati pa sam jednu nedjelju napisala ovaj sastav. Inspiracija mi je bila violina zato jer je ona nekako u ovoj tehnologiji zanemaren instrument. Cijela ova priča je bila moja mašta, ništa nije stvarno, ali meni se violina kao instrument najviše dopada. Pobjedu na državnom takmičenju javila mi je nastavnica kada sam bila na njenom času. Ona mi je rekla da sam pobjedila i tada je cijeli razred bio oduševljen i aplaudirao mi je. Pobjedila sam na državnom takmičenju te moje pismo predstavljalo Bosnu i Hercegovinu na svjetskom. Tada sam ljeto saznala tu prekrasnu vijest da sam i na svjetskom pobjedila. Mostar je lijep grad, ima toplu klimu, blizinu mora. Ova sama rijeka i njen tok daju inspiraciju mnogim umjetnicima, pa iz toga su se izdigli i mnogi pisci Mostarci. Stari most Neretva su neizbježan dio Mostara koji se mora posjetiti. Posjećuju ga mnogi turisti i dive se njegovoj ljepoti. Imena osoba koja su me vratile u život nisu važna, jer je samo važno da svi koji vole glazbu i stare vrijednosti stvaraju nove melodije koje i njemu i pažljivom slušatelju donose mir u duši, vjeru u ponovno rađanje i vječni život. Zauvijek tvoja prijateljica, Violina.